Jutro, poštovani slušatelji i gledatelji u mreži Prvog, ja sam Ana Krolo-Molnar. Hrvatsko-slovenski granični spor ponovno je u središtu pozornosti nakon otkrivenog izvješća o utjecaju slovenskog državnog aparata na arbitražni proces o granici. Uskoro se očekuje odluka Suda Europske unije u slovenskoj tužbi protiv Hrvatske zbog arbitraže. Kako će se otvorena pitanja riješiti i kako će utjecati na odnose dviju zemalja, neka su od pitanja o kojima danas govorimo. Naši gosti su državna tajnica vanjskih i europskih poslova Andreja Metelko-Zgombić. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Urednik portala Euraktiv, Željko Trkanjec. Dobro jutro. I dopisnik iz Slovenije za Al Jazeera Balkans, Gašper Lubej. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Dobro jutro i vama, a u drugom dijelu emisije pridružit će nam se i Tanja Fajon, slovenska zastupnica u Europskom parlamentu. Krenimo mi, gospođo Metelko-Zgombić, zapravo s vama. Je li objava ovih podataka o djelovanju slovenskih obavještajnih službi za vrijeme arbitražnog postupka zapravo koristila Hrvatskoj u onoj tvrdnji kompromitacije arbitražnog postupka i potvrdila naše tvrdnje da je bilo varanja sa slovenske strane? Mislim, samo ovo izvješće ne donosi ništa spektakularno novo, te u stvari sve ono što smo mi ranije znali i ranije smo tvrdili. Izvješće je poveliko, ima nekih 150 stranica, ali ono je tajno i dalje je tajno. Ima 17 stranica koje su otvorene za javnost, međutim i tih 17 stranica na mnogim mjestima ima zatamljene dijelove, tako da još uvijek ne možemo reći da smo u potpunosti saznali na koji je način Slovenija upregnula cijeli svoj državni aparat. Vidimo da je tajna služba imala izuzetno veliku ulogu, da je ona duboko bila uključena u cijeli postupak prije nego što je čak i arbitraža formalno počela. Saznali smo da je i zastupnica Slovenije uživala duboku potporu i povjerenje od ministra Erjavca. Ona je sama bila ovlaštena naznačivati koji dokument tajan i davati stupnjeve tajnosti. Vidimo, izvješće potvrđuje da su slovenska zastupnica sustavno komunicirala s arbitrom i to je nešto što je već samo po sebi dovoljno kako bi se potvrdilo da je zaista Slovenija kompromitirala taj postupak. Kažem, nije sam, a mi iz onih razgovora vidimo da to nije bilo samo komuniciranje, da su dostavljali slovenskom arbitru i dokumente, papire, čak i radili na određenim dokumentima, na stiku davali materijale, tako sve skupa pokazuje se, da je Slovenija zaista bila duboko kao država uključena u to. To što sama zastupnica nije na kraju odgovorila tko je sve znao za njezino protupravno komuniciranje i kršenje samog arbitražnog sporazuma, ne znači da zaista državni vrh nije znao, i to proizlazi iz cijelog tog dokumenta. U konačnici ona sama nije snosila neku posebnu sankciju, ona je zbrinuta, radi u jednom drugom ministarstvu pravosuđa, i ono što zaista i dalje ostaje, ja bih rekla, jedan žal, da kroz sve te dokumente ono što se Slovenija stavlja na teret slovenskoj zastupnici nije to što je protupravno kršila arbitražni sporazum i komunicirala i tako ga kompromitirala, nego zato što je to izašlo na vidjelo, zato što nije poštivala sve ona pravila koje njihove tajne službe su ih upravile. I to je zaista malo nespojivo da jedna država koja se formalno zalaže za jednu vladavinu prava, kad je o riječ o međunarodnim odnosima s nama, sa jednom susjednom državom, tu zaista je podbacila. Gospodine Lube, evo, čuli ste što se ovdje govori kod nas u studiju. Kako se to gleda u Sloveniji na cijelu situaciju? Naši mediji prenose da slovenski mediji govore da se to u Hrvatskoj koristi u predizborne svrhe, da je to fake news. Pa ono što treba da se kaže o tom šta je bila uloga ove komisije parlamentarne, uloga je bila da se vidi šta se u stvari desilo, zašto je došlo do toga da je Simona Drenik razgovarala preko otvorene linije sa arbitrom, i taj izvještaj priča o tome da je ona imala informacije o tome kako treba komunicirati. Dakle, što se tiče uloge SOVE, obavještajne službe, ona je imala trebala je sve
sve ljude koji su bili u tom postupku da obuče za komunikaciju koja bi trebala biti, dakle, ne bi trebala biti otvorena za Hrvatske obaveštajne službe. Što nije ništa posebno, ja mislim da je to nešto što je normalno, jer naravno to je bila taktika ono i sa hrvatske i slovenske strane da imaju komunikaciju do koje ne bi došla druga strana. Dakle, to je logično, to nije ništa posebno. Verovatno i hrvatska strana imala slične upute što se tiče tima. Naravno da je slovenska strana u stvari nakon toga što se kad se otkrilo da ta komunikacija, mislim, slovenska strana u principu je priznala da to nije bilo okej, je li tako? Ali se to svelo kao na jedan beznačajni trenutak. Ništa strašno, reklo bi se. Ne, dakle, slovenska strana je priznala da to nije bilo dobro i ono što je bilo tu sporno je baš ta komunikacija s arbitrom, koja naravno je zabranjena. I u tom smislu ono što je ova komisija htjela da vidi, kako se to desilo, zašto ona nije komunicirala po pravilima i tako dalje. Dakle, to je bio ta glavna stvar koju je ta komisija htjela da vidi. Tako da u tom smislu mogao bi da kažem i sam se slažem sa tim da nakon tog izvješća nema baš nešto novo. Dakle, ono, slovenska strana je priznala da to nije bilo dobro. Ono što je tu jasno je da je Simona Drenik ovdje pogrešila. Ono što nije jasno iz ovog izvještaja je to ko je znao, dakle, za tu njenu komunikaciju. To je jedno od ključnih pitanja na koje nema odgovora. Sad, teško je vjerovati da ministar Erjavec to nije znao. On kaže da nije. Ali to je nešto što ova komisija nije mogla da vidi, da odgovori na to pitanje. I to je druga stvar koja je isto važna oko ove priče. Dakle, treba znati da je ova komisija u rukama opozicije. To je po pravilima u Sloveniji tako. Dakle, dve parlamentarne komisije u Sloveniji su u rukama opozicije. Jedna što se tiče financija, a druga što se tiče obaveštajnih službi. Zato što je tu nadzor, dakle, tako su pravila. Tako da tu, osim ovog osnovnog pitanja, treba imati u vidu i to da je to unutar političko narodno pitanje, da je to neki napad na ministra vanjskih poslova Erjavca i sada u toj novoj konstelaciji snaga, političkih snaga, političke situacije u Sloveniji i na premijera Šarca. Jer tako misle istovremeno, ima i nekih drugih rasprava, između njih je i ta da li je premijer Šarec kršio pravila oko zapošljavanja jedne od službenice u Sovi. Da, da. Tako da je to isto, dakle, tu treba gledati. Kod nas isto to tako prenosi da je zapravo i pitanje i vladajuće koalicije i svega što se događa zapravo u ovom trenutku u Sloveniji. Gospođo Metelko-Zgombić, niste se baš složili sa svim što je kolega rekao? Mislim, gospodin novinar je stvarno lijepo jedan dio odkomentirao, ali neki dijelovi zaista nisu do kraja precizni i točni. Svrha ovog izvješća je bila zaista vidjeti kako to da gospođa Drenik nije postupala po onim pravilima tajnosti, ali ono što iz onog izvješća se vidi da je slovenski, dakle, vrh bio svjestan i znao je i potvrdio je da je riječ o sustavnom komuniciranju. Ne želim stvarno ulaziti u slovensku unutarnju niti politiku, međutim ono što prema van znamo da je ministar Erjavec početkom te godine po medijima govorio kako on ima dodatne informacije, još je lijepo rekao, to informacije ne dolaze iz usta njihovih odvjetnika, nego iz drugih izvora. Prema tome, sad kad stavimo sve te elemente na stol, mi smo toga naravno bili svjesni i onda kada je Hrvatska zaista donijela, dakle, odluku o izlasku iz arbitraže, dakle, vidi se da zaista i slovenski državni vrh za to znao, a to je ono što je strašno, strašno veliki krimen i što je nepovratno kompromitiralo arbitražu. Potvrđuje se
da je Hrvatska bila potpuno u pravu kada je izašla i evo sad kažem, želimo i spremni smo ipak na neki način i podvući crtu i početi s njima ipak razgovarati bilateralno. Da, to je, možemo reći, ne jedna novost jer se stalno spominje taj bilateralni odnos, ali nema nekih pomaka. Pa mislim, Hrvatska je zaista spremna i mi pozivamo slovensku stranu. Kažem, ovo izvješće je samo još jedan dodatan dokaz, argument, dakle da je ta arbitraža zaista mrtva i da ne može donijeti rješenje za naše granično pitanje. Naša granica sama po sebi nije problematična, ona je takva iz 90. godina, dakle od trenutka našeg osamostaljenja, ali smo dakle, mi spremni s njima sjesti, razgovarati, postići dogovor. Jer, kažem, kroz sve ove godine toliko dobro smo upoznali međusobno i argumente, tako da i kakvim dokazima koja strana raspolaže, mislim da bi jedan dogovor o granici zaista bio dohvatljiv, ako postoji, naravno, volja iz druge strane. Gospodine Trkanjec, evo, čuli smo hrvatsku stranu priče, slovensku stranu priče, što biste zapravo vi tu dodali? Zanimljivo je i da je jučer izašlo u medije ta prijava, navodno, prema predsjedniku parlamentarnog povjerenstva za kontrolu tajnih službi, Matea Tonina, zbog odavanja tih tajnih podataka. Dakle, ovako. Kad govorimo o cijelom tom slučaju, on je definiran 2015. godine. Tad je Slovenija zapravo cijelo vrijeme pričala, počela s pričom, ne o tome gdje su pogriješili, nego kako je to otkriveno. I to se od tada priča. Dakle, Slovenija nikad, ni u jednom trenutku, nije dovela u pitanje činjenicu da je gospođa Drevnik sa njihovim sucem razgovarala mimo svih kriterija. Ali su se uvijek pitali kako se to smjelo dogoditi. Kao što je kolega iz Ljubljane rekao, ovo cijelo izvješće je beskrajno interesantno zbog toga jer ono je objavljeno 11. studenog u Sloveniji i nije bilo gotovo nikakve reakcije na slovenskoj razini političkoj. Gospođa Drenik je tada rekla da je komisija radila ultra vires, dakle preko svojih ovlaštenja, i to je zapravo završilo. Tek kad je izvješće objavljeno u Hrvatskoj, dakle ovog vikenda, u Sloveniji počinje naglo ponovo dizanje tenzije oko toga, pa jučer predsjednik Borut Pahor najavljuje da će se sazvati Savjet za nacionalnu sigurnost, sada se to pretvara u jedan ozbiljan problem. Činjenica je ovakva, Matej Tonin je dakle, iz opozicijske stranke Nova Slovenija, slovenska koalicija je vrlo nestabilna, 5 stranaka nema većinu, podržavala ih je lijeva stranka Levica, koja ih je napustila u 9. mjesecu i rekla da ih više neće podržavati. Dakle, ta koalicija više nema snagu i Tonin sa Janšom, koji je zajedno s njim u povjerenstvu, je naišao na mogućnost da uzdrma koaliciju. Njihov cilj je na svaki način uzdrmati koaliciju, jer Janša je bio izborni pobjednik koji nije mogao formirati vladu. Ideja je bila da se udari na najslabiju kariku te koalicije, to je Erjavec, bivši ministar vanjskih poslova u doba arbitraže, sada ministar obrane, kojem se radi o glavi u njegovoj stranci. On vodi stranku umirovljenika. I mislio se da će to biti element kako će se moći oslabiti koalicija. Nažalost, to im se vratilo, na sreću, to je zapravo kao bumerang. Naime, sad se situacija potpuno okrenula, sada dakle slovenska javnost se okreće protiv njih da su oni izdali neke tajne. Ja sam izvješće pročitao ovih 17 stranica, zacrnjenih zapravo 5, ako ima kartica tog teksta nekog ozbiljnog, većinom su unutra stvari koje smo jako dobro znali, koje smo znali i u srpnju 2015. godine kad je izišao dakle video snimak razgovora gospođa Dreni i gospodina Sekolca, tu je vrlo jasno definirano da je to za Sloveniju bio najveći strateški interes državni, dakle i kao rezultat toga oni su apsolutno učinili sve da se pripreme. Onda ima jedna sjajna rečenica koja kaže, mi smo očekivali da će nas Hrvati prisluškivati, to piše jako lijepo unutra, i zbog toga smo rekli svima da ne razgovaraju telefonom izvan granica Slovenije. Simona Drenik je razgovarala sa Sekolcem i naši su ljudi naprosto do toga došli. Dakle, Slovenija je tu na svoj način gubitnik i ta se priča zapravo sada reciklira u Sloveniji više kao njihov problem unutar njih, nego kao činjenica da bi tu sad oni nešto i dokazali i potvrdili. Gospodine Lubej, naišla sam na izjavu nekadašnjeg ravnatelja SOVE Marijana Miklavčića. On je rekao da je zapravo Slovenija napravila ovime uslugu Hrvatskoj i da bi objava ovog izvješća sada mogla otežati i rad na slovenskoj tužbi protiv Hrvatske zbog neprovođenja arbitraže koja je sada na sudu Europske unije. Pa ja sumnjam da bi to moglo da utiče. To može da utiče na javnost. Može da utiče na hrvatsku javnost. Dakle, hrvatski mediji ili hrvatska politika će to naravno da iskoristi na svoj način,
u Sloveniji smo vidimo da, da se isto koristi to izvješće unutar političke svrhu, ali ono što će biti rasprava na Europskom sudu je da li je time što je Hrvatska ne provodi arbitražu, da li je time Hrvatska i povredila europsko pravo. To je pitanje, to je ključno pitanje, o tome će odlučivati Europski sud. I dakle, ono što će biti, dakle, ako će, ako se sud onda proglasi za da ne može uopšte dakle, odlučivati o tome, to će naravno biti etapna pobjeda za Hrvatsku, ali u smislu arbitraže, u smislu granice, to još uvijek ostaje otvoreno pitanje. Dakle, ono što je problem hrvatske strane je da je arbitražni sporazum kaže da je odluka koja će biti donesena konačna i da ne može ništa da se napravi. Dakle, to je argument Slovenije preko kojeg je teško ići, ali naravno ako se pitanje ne riješi, onda se neće riješiti. Dakle, za nekog vanjskog, nekog koji gleda taj problem granice između Hrvatske i Slovenije sa neke distance, to izgleda dosta smiješno, ako mogu tako da kažem. Dakle, to je stvar neke političke volje i naravno arbitraža je odlično pitanje, odlična stvar za političku, dakle i predizborne i sve, i sva pitanja koje mogu recimo i slovensko i hrvatsko javnost da se bavi tim pitanjem koje nije toliko ključno za funkcionisanje jedne i druge države. A ono što je isto zanimljivo u europskom kontekstu je to da bi Slovenija i Hrvatska u stvari trebala biti prirodni saveznici unutar Europske unije, a naravno nisu, što je apsurdno na neki način. Gospođo Metelko-Zgombić, uskoro, 11. prosinca, bi se trebalo objaviti mišljenje neovisnog sudskog odvjetnika od nadležnosti za slovensku tužbu. Velika je razlika ako se sud naravno proglasi nadležnim ili nenadležnim. Što Hrvatska zapravo očekuje i kakve će biti reakcije na oba slučaja? Da. Ako dopustite, prije bi samo se kratko osvrnula na ovu tezu da je hrvatski problem taj što sam arbitražni sporazum govori da je odluka konačna i obvezujuća. Ne, to uopće nije hrvatski problem. Naravno, to je bilo tako predviđeno u sporazumu, međutim Slovenija ga je teško prekršila i ne može se ni na koji način više taj sporazum smatrati nekakvim obvezujućim dokumentom koji bi onda obvezivao Hrvatsku prihvatiti takvu jednu kompromitiranu arbitražu, odnosno njezin rezultat. Pa mislim, pa evo, piše se i po novinama, dakle, raspravlja se u slovenskoj javnosti, neosporno da je to kompromitirano i to ni na koji način ne može obvezivati Hrvatsku. Ono što možda može ipak biti interesantno, samo one starija, dakle, taj arbitražni sud je pitao Sloveniju da se izjasni o tim povredama i onda ona rekla da su to bile pojedinačne i da državni vrh za to ništa nije znao. Sad se pokazuje da u stvari baš i nije tako, tako da je Slovenija bila iskrena i korektno odgovarala na pitanja i onog kompromitiranog arbitražnog suda, možda bi on donio drugu odluku. Međutim, da se vratimo sad na ovaj... Imamo još pitanje Schengena. Evo, biću ovaj, brza. Dakle, mi očekujemo odluku suda, smatramo da sud Europske unije uopće nije nadležan za pravi spor i za pitanje koje mu je Slovenija postavila. Ovdje uopće nije riječ o kršenju, navodnom kršenju hrvatske pravne stečevine Europske unije, nego je upravo riječ o sporu o granici koji je dio među spora pitanja iz međunarodnog prava i treba se riješiti bilateralno našim razgovorima. Ja vjerujem da će sud utvrditi da nije nadležan i da će još jednom time dati poticaj slovenskoj strani da zajedno sjednemo i razgovaramo. A za slučaj, kažem, naravno uvijek ako bi i utvrdio je nadležan, tada Hrvatska ima dodatne argumente i tada ćemo znat pokazati da ni u tom slučaju nema razloga za temelja za slovensku tužbu, odnosno da Hrvatska ni na koji način ne krši pravnu stečevinu. Da, evo, zahvaljujemo se našem kolegi iz Ljubljane Gašperu Lubeju što je sudjelovao u ovoj emisiji, a sada će nam se pridružiti slovenska zastupnica u Europskom parlamentu Tanja Fajon. Dobro vam jutro.
Evo, dok nam se Tanja javi, zapravo naša sljedeća tema je Schengen. Gospođa Tanja je jučer imenovana za predsjednicu posebne radne skupine za Schengen u Europskom parlamentu. Nama je to itekako bitno. Gospođo Tanja, dobro jutro. Dobro jutro. Da, pa evo, zapravo vi ste najavili da se zalažete za Schengen bez graničnih kontrola, ali znamo i da ste jedna od potpisnica pisma slovenskih članova iz Europskog parlamenta koji su zapravo tražili da komisija na odlasku odgodi odluku o tome ispunjava li Hrvatska tehničke uvjete za Schengen. A sada ste predsjednica upravo odbora koji će se baviti pitanjem Schengena. Da, hvala za pitanje. Prvo, postala sam predsjednica odbora radne grupe u odboru dakle, koja će se baviti sa monitoringom Schengena. Ja već godinama u Europskom parlamentu, sad mi je treći mandat, zalaže se za slobodu kretanja, dakle za Schengen, za Europu bez granica. Isto tako bila sam izvještioc za bezviznu liberalizaciju za cijeli Zapadni Balkan. Kad je u pitanju Hrvatska, naravno, kao i susjed, kao i parlamentarka iz Slovenije, ja bih željela da i Hrvatska što brzo i moguće uđe u Schengen. Ali nekako mislim da su potrebne još neke dodatne mjere, jer imamo previše informacija različitih organizacija i stručnjaka da dolazi do kršenja ljudskih prava na granici između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. A svakako kada ćemo biti opet u mogućnosti da, da širimo Schengen, niko danas ne zna, jer kao izvještioci za Schengen reformu u Europskom parlamentu moram da kažem da imamo velike, velike probleme sa Schengenom danas, jer previše zemlja članica u Schengenu koristi unutrašnju kontrolu, radi unutrašnju kontrolu na granicama, tako da Schengen danas nije toliko efikasan, ne radi kako smo i poznali u prošlosti. Gospođo Fajon, naime, kada je komisija potvrdila da Hrvatska ispunjava stručne kriterije za uvođenje Schengena, slovenski premijer je rekao da će Slovenija djelovati politički u skladu sa svojim nacionalnim interesima, što se moglo protumačiti kao najava moguće blokade, a vi sada kažete da se zapravo veselite, podržavate ulazak Hrvatske u Schengen jer smo susjedi. Pa ja mislim, da. A vi ste zapravo dio koalicije. Ja mislim da svi, mislim, barem ja, teško da govorim što je komentirao predsjednik vlade, ali kao Slovenka još jednom, ja mislim da i kao parlamentarka koja se bavi sa slobodu kretanja u Europi, ja uvijek želim, kao i za Bugarsku i Rumuniju, kao i za Hrvatsku budućnosti, da bi otvarali granice, jer to je budućnost Europe. Sloboda kretanja je jedan od, ne znam, osnovnih ljudskih prava. Ali naravno, treba da su ispunjeni svi uslovi i to je naravno i u interesu Slovenije, jer Hrvatska će imati vanjsku granicu i treba da je ta vanjska granica koja je bezbedna za cijelu Europu. Dakle, danas imamo još uvijek informacije da to nije tako isto i zbog toga ja mislim da komentari koje čujete iz Slovenije nisu toliko, ne daju toliko podršku u ovom momentu dok Hrvatska ne ispuni sve uslove. Gospođo Fajon, hvala što ste nam se javili. Evo imamo odmah kolegu Trkanjca koji želi ovo komentirati. Evo čuli meni smo. Meni je žao što gospođa Fajon nije sada s nama, pa da ju pitamo što ona misli o tome što kaže njemačka kancelarka o hrvatskom čuvanju granice ili što kažu ostali predsjednici vlada u sastavu Europske komisije. Dakle, kako to da je odjedanput slovenska policija sigurna i mirna, a da zapravo se problem rješava na hrvatskoj granici. Dakle, pitanje hrvatske granice je definirano, riješeno, mi znamo, jučer je ministarstvo reklo da je, dakle, 860 trgovaca ljudima uhićeno samo ove godine. Dakle, to je brojka koja, kad sam rekao mojim kolegama iz Njemačke, je naprosto fascinantna. To je teško za shvatiti, 860, znači dnevno nekolicina. Drugo, to je, dakle, samo 11.000 prelaza, svi su zapriječeni. U Sloveniji je jedva nekoliko, mislim,
tisuću i nešto prošlo ove godine. Dakle, mi govorimo o tome da je Hrvatska apsolutno kontrolira svoju granicu. Ali drugi problem je što je gospođa Fajon ovdje sjajno izbjegla reći nam cijelo ne govoreći ne ispunjavati uvjete, to jest čujemo što kaže Human Rights Watch i ostali. A u svom pismu je uredno napisala da se Hrvatska ne pridržava međunarodnog prava, što se ne odnosi na Schengen, nego isključivo na arbitražni sporazum. I ne želi sad reagirati na svoju koalicijsku vladu, njezina stranka je dio koalicijske vlade, u kojoj vrlo jasno kažu da će na bilo koji način politički zaustavljati ulazak Hrvatske u Schengen. Što je mimo svih europskih standarda, pozitivnih mišljenja, dakle pozitivnog stava, zalažemo se za formalno slobodu kretanja, a s druge strane nećemo pustiti Hrvatsku u Schengen jer nam ne date granicu. Dakle, tu neke stvari ne štimaju u kompletnoj slovenskoj politici. A ne štimaju onda kada Zmagoje Linčić je glas razuma u toj zemlji i kad Zmago Linčić kaže halo ljudi, mi ćemo maknuti granicu sa Schengensku na hrvatsku stranu, zaradit ćemo novce, policija će biti slobodnija, to je više nego u našem interesu. Dakle, kad je Zmago Linčić glas razuma u jednoj politici, onda ta politička ima vrlo ozbiljan problem. Gospođo Metelko-Zgombić. Pa eto, bilo je interesantno čut sad ovaj komentar. Malo se razlikuje od sadržaja i tona pisma. Zaista to pismo je bilo, ja bih rekla, krajnje neprimjereno, jer su tada ti jedan dio slovenskih parlamentaraca napisao da kada Hrvatska ne ispunjava tehničke kriterije, a da uopće nisu niti vidjeli to opsežno izvješće koje Europska komisija pripremila. I upravo je malo kontradiktorno, ne ispunjavamo tehničke kriterije, a u stvari štitimo granicu. Evo i hvala novim podacima, mi to su poznati podaci, Hrvatska policija izuzetno dobro štiti. Mi smo dakle uspjeli iz Schengenskog fonda povući sva sredstva koja su nam bila na raspolaganju, kupili smo i tehničku opremu, tako da čvrsto štitimo granicu, ispunjavamo tehničke uvjete i to izuzetno mi je drago da je već ova komisija koja je radila, koja je dolazila na teren, bila u mogućnosti to potvrditi. Gospođa Fajon, dakle, kao što je sama rekla, nadležna je za funkcioniranje Schengena između država Schengena. Konačnu odluku o ulasku Hrvatske u Schengen, dakle, ne donosi parlament, nego dakle, države članice. I mi vjerujemo, imajući na umu sve države članice, mnoge koje su zaista ustareno daju podršku Hrvatskoj i verificiraju naš doprinos zajedničkoj zaštiti šengenskog prostora, vjerujemo da će se to isto dogoditi u jedno dogledno vrijeme. Da, evo gospodine Trkanje, se možemo i s vama zapravo završiti ovo. Kada dođe taj trenutak, što će Slovenija zapravo glasovati? Kada dođe taj trenutak, a neće doći tako skoro, moramo biti realni, dakle ova reforma Schengena mora nastupiti, dakle slijede reforme unutar Europske unije od Dublinskog režima, treba biti, dakle, ovaj dogovor s Malte, što će se s njime dogoditi, kako ćemo pristupiti novom definiranju prijema azila, dakle politike azila unutar Europske unije. Nakon toga će se reformirati i Schengen da otkrijemo, dakle, mehanizam, što je dobro rekla gospođa Fajon, previše država vraća kontrole na granicama. Sve je to posljedica krize iz 2015. godine u velikoj mjeri, ali kada dođe do toga, tada će se dogovoriti isto što je Slovenija napravila sa NATO-om, kad nas je pokušala zaustaviti da uđemo u NATO, pa su Amerikanci digli telefon i rekli ne može. I ovaj puta, dakle, ja sam duboko uvjeren, tu Slovenija, zbog svoje prakse u doba naših pregovora, koja je koštala dosta ozbiljno, imala teške političke štete zbog toga, tako i sada, zbog ovog stava, kada Njemačka i Francuska odluče da stupi novi Schengen i da Hrvatska uđe u njega, Slovenija ne može ništa. Mogu samo reći, dakle, nigdje ne piše da moramo čekati da se novi šengenski sustav stupi na snagu, dakle svaka država kad ispuni uvjete može ući u Schengen onakav kakav jest, a onda zajednički raditi na njegovom produbljenju. Hvala vam lijepa, došli smo do samog kraja emisije i hvala i gospodinu Gašperu Lubeju i Tanji Fajon koji su nam se također javili u emisiju. Hvala vama poštovani slušatelji i gledatelji. Ja sam Ana Krolo-Molnar, želim vam ugodan nastavak dana.